Čekaj, nemoj biti. Kako je, gospodin ministre? To 100 metara, ne? Moram doktora. Slobodni grad Bosanskih Hrvatska. Bilo komadno mjesto protivvazdušne odbrane gdje je bio nekad Zikin konak, njega su zapalili. Presretni smo svi što možemo hodati našim Bosanskim Petrovcem. Velika hvala našoj armiji i neka ih Bog pomogne da sa što manje žrtava oslobode i druge dijelove naše lijepe domovine. Možete.